Kako su rekli jutros iz Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, još 2 osobe su preminule koje su bile zahvaćene požarom u domu umirovljenika u Tuzli koji se dogodio prije 10 dana u našem gradu. Još uvijek je 5 osoba hospitalizirano, 2 osobe su na klinici za anesteziologiju i reanimatologiju, od toga je 1 osoba i dalje na respiratoru, životno je ugrožena, 2 osobe su na klinici za plućne bolesti, 1 je osoba na klinici za interne bolesti. Tužiteljstvo Tuzlanskog kantona danas je i objavilo uzrok požara, ali su svakako rekli da je sada cijeli njihov fokus istrage na kaznenoj odgovornosti za teška kaznena djela protiv sigurnosti ljudi i imovine, za izazivanje opće opasnosti, što je evo na kraju imalo smrtnu posljedicu 15 stradalih osoba u požaru. Poslušajmo što nam je rekao Admir Arnautović, glasnogovornik tužiteljstva Tuzlanskog kantona. Prije svega želim da naglasim da je istraga vezana za požar u domu penzionera Tuzla na vrhu liste prioriteta u radu ovog tužilaštva, obzirom da sad imamo bilans smrtno stradalih od 15 osoba, obzirom na to da je više od 30 osoba povrijeđeno. Nama su vještaci elektro i protivpožarne struke danas dostavili izvještaj o uzrocima požara. Uzrok požara je naveden u vještačenju vještaka elektrostruke. Nastao je kao posljedica kratkog spoja u provodnicima na jednom priključnom kablu uređaja, odnosno radioaparata koji je bio u sobi jednog od štićenika doma penzionera Tuzla. U ovim trenucima završena je i sjednica gradskog vijeća i kolegija gradonačelnika grada Tuzle. Oni su večeras ovdje u gradskoj upravi zasjedali, donijeli su određene zaključke, a kako je rekao i sam gradonačelnik, punu podršku daju nadležnim institucijama za dalje utvrđivanje odgovornosti svih onih koji su na bilo koji način učinili propuste da dođe do jednog ovakvog požara koji je evo odnio 15 ljudskih života, ali budući da ima još osoba koje su hospitalizirane, javnost u Tuzli i dalje strahuje da bi taj broj mogao rasti. Sve što tužilaštvo Tuzlanskog kantona bude uradilo u svojim istražnim radnjama, sam siguran da će poduzeti sve i krivičnu i svaku drugu odgovornost prema svima koji su bilo na koji način doprinijeli ovom tragičnom događaju. Također, za nedjelju su u Tuzli 5 do 12 najavljeni i prosvjedi građana pred zgradom MUP-a Tuzlanskog kantona. Između ostalog, tražit će se i odgovornost za 15 smrtno stradalih u požaru u domu umirovljenika u Tuzli.